Odmah nakon razbijanja Kraljevine Jugoslavije, Njemci su počeli s protužidovskim mjerama u okupiranoj Srbiji. Srpskoj žandarmeriji naređeno je da popiše sve Židove, a 30. svibnja 1941. po njemačkom uzoru uvedeni su rasni zakoni. Nakon uspostave vlade nacionalnog spasa na čelu s generalom Milanom Nedićem, napadi na Židove su pojačani. Kako su Njemci odredili kvotu po kojoj će strijeljati 100 Srba za jednog ubijenog Njemca, Nedićeva vlast na listu za strijeljanje ubacivala je sve Židove, pa je i zapovjednik njemačke administracije u Srbiji Harald Turner primijetio da odmazda nema smisla budući da se ubijaju Židovi, a ne Srbi koji su počeli ustanak. Kada je ustanak slomljen, preostali Židovi otpremljeni su u njemački logor Sajmište pokraj Zemuna, odakle su trebali biti prevezeni u logore u Poljskoj. No, Turner nikako nije mogao dogovoriti transport, pa su oni masovno umirali od bolesti, pothranjenosti i hladnoće. Povremeno su organizirana i strijeljanja. U međuvremenu je Nedić vodio žestoku antižidovsku kampanju, stalno spominjući židovsku opasnost i napominjući da u Srbiji neće biti mira dok u njoj živi i jedan Židov. Kad je izgubio svaku nadu da će preostali Židovi iz Srbije prebaciti nekamo drugamo, Turner je iz Njemačke naručio kamion plinsku komoru. Pod izlikom premještaja od ožujka 1942. muškarci, žene i djeca svakodnevno su ulazili u kamion smrti, te su nakon gušenja pokapani u masovnu grobnicu podno Avale. Nakon 9 tjedana Turner je ponosno izjavio da je Beograd prvi judenfrei grad, slobodan od Židova u Europi, te je kamion vratio u Poljsku. Od 16.000 Židova u Srbiji, kraj rata je doživjelo jedva njih 1500, što je najveći postotak ubijenih Židova u nekoj zemlji u okupiranoj Europi.